na putu da se postane prvak, mislim da je puno više toga potrebno od same činjenice da je Mirko Marić došao na mjesto napadača i da tu čak ne ovisi Rijeka sama o sebi. Mislim da Rijeka nije u ovom trenutku sposobna osvojiti 80 bodova. Po trenutnoj količini bodova neće ni jedna ekipa osvojiti tu količinu bodova, ali za Dinamo i Hajduk mislim da mogu ući u veliku seriju rezultata zbog kojih bi mogli prebaciti tu granicu. Za Rijeku nisam toliko uvjeren, tako da bi se trebala dogoditi ta jedna sezona u kojoj drugoplasirana, trećeplasirana momčad neće osvojiti previše bodova, pa da prvak bude onda sa nešto ležernijim brojem bodova prvak.